Mi poštujemo instituciju predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sastao sam se sa predsjednikom Dodikom i druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ja poštujem predsjedništvo, instituciju predsjedništva Bosne i Hercegovine i ja sam na osnovu toga i razgovarao s gospodinom Dodikom, jer poštujemo demokratiju, poštujemo odluku građana naroda ove zemlje da izabere, da izaberu članove predsjedništva. To ne mijenja sankcije SAD kada je reč o gospodinu Dodiku, ali je to samo refleksija činjenice da se bavimo i razgovaramo s institucijom predsjedništva, imamo poštovanje prema institucijama ove zemlje i zato sam bio u predsjedništvu danas, sastao se sa gospodinom Dodikom i sa druga dva člana predsjedništva i razgovarao s njima. Dakle, nema promjene u njegovom statusu prema sankcijama OFAC-a.